Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme. Srijedom od 13 sati i 30 minuta. 13 sati i 31 minuta. Evo došlo je vrijeme za još jedne gradske teme. Današnji gost bjelovarski gradonačelnik Dario Hrebak. Dobar dan. Dobar dan vama i vašim slušateljima. Evo danas imamo ovako par tema. Za početak sanacija odlagališta otpada u Grgincu. Evo suradnja sa Velikim Trojstvom. Možete li nam reći nešto o tome? Tako, evo mi smo na gradskom vijeću usvojili ugovor, odnosno sporazum koji potpisujemo sa općinom Veliko Trojstvo. Naime, radi se o odlagalištu Grginac gdje se godinama odlagao otpad sa područja ovog šireg područja grada Bjelovara. Odlagalište samo se nalazi na jednoj onako granici, ali velikim dijelom na dijelu općine Veliko Trojstvo, zato smo upravo sa Velikim Trojstvom išli u upravo tu sanaciju. Ono je samo praktički zatrpano, nikad nije provedena prava sanacija i novi zakonski uvjeti su. Mi smo odlučili upravo napraviti sporazum s općinom Veliko Trojstvo na obostrano zadovoljstvo i obostranu korist. Prijaviti ćemo ovih dana dakle upravo taj projekt na Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Inače sam projekat težak je negdje blizu 10 milijuna kuna. Otprilike 90% tog novca, odnosno 95% novca pokrivaju europski fondovi, odnosno nacionalni fondovi, tako da evo očekujemo da ćemo taj projekt dobiti iz razloga što jako puno novaca je ostalo upravo za tu namjenu, sanaciju raznih odlagališta i informaciju koju imamo da nam je projekt dobar, da bi mogao dobiti zeleno svjetlo i vjerujem da ćemo do kraja godine uspjeti realizirati i dobiti ta sredstva iz europskih fondova. To je naravno opet znak da će doći 10 milijuna kuna praktički novca izvan grada Bjelovara u grad Bjelovar, a s druge strane riješit ćemo jedan veliki problem koji se tu i postoji praktički već gotovo 30 godina. Evo sutra imate jedan zanimljiv sastanak u Ministarstvu prometa. Da, evo, znaju naši sugrađani već koliko se ta brza cesta, taj problem brze ceste, nedolaska brze ceste do Bjelovara, koliko je puno već u medijima apostrofiran. Mi polako radimo u miru i tišini i tako smo ovih zadnjih 6 mjeseci što se tiče brze ceste radili na nekim stvarima koje će doprinijeti ili bržem dolasku ceste ili koje će neke probleme koji su se sad nastali sa tim otvaranjem čvora Farkaševac dogodili. Naime, problem je sa čvorom Farkaševac, on još uvijek nije pušten u promet. Mi sad surađujemo sa Hrvatskim cestama i sa ministarstvom. Zatražili smo zahtjev za prekategorizaciju državne ceste Gudovac-Farkaševac, dakle to je gradska cesta. Zatražili smo prekategorizaciju da ona postane državna cesta. Zajedno pregovaramo da bi grad Bjelovar i Hrvatske ceste sklopili sporazum o međusobnoj financijskoj konstrukciji, zatvaranju financijske konstrukcije vezane uz izgradnju, odnosno poboljšavanje upravo te infrastrukture od Gudovca do Farkaševca, kako bi kada se pusti čvor Farkaševac, kako bi doista promet na toj relaciji mogao biti puno bolji i da praktički na još neki način, još za par minuta približimo dio stanovništva našeg grada koji koristi upravo tu cestu da prije dođe do grada Zagreba. Evo, sutra ćemo razgovarati o nekim detaljima. Ja osobno vjerujem da smo vrlo blizu potpisivanja tog sporazuma. Nadam se da ćemo to uspjeti i realizirati. Grad Bjelovar bi dao jedan dio sredstava, najveći dio bi dale Hrvatske ceste i evo, nadamo se doista da ćemo to tijekom ove godine realizirati. Isto moramo to požuriti jer i aglomeracija kuca na vrata, dakle projekt težak 250 milijuna kuna, isto tako iz europskih fondova. Sada znamo da je 15.2. ćemo raspisivati naša gradska tvrtka Komunalac će raspisati natječaj i da praktički krećemo i u izgradnju kanalizacijske i vodovodne mreže. Vrlo vjerojatno krećemo upravo tamo na tom području Gudovca. Evo danas jedna ovako zanimljiva vijest, jedan novi projekt i to je Kvartovska tržnica. Evo što je to točno? Pa evo, mi smo kada smo dobili podršku građana grada Bjelovara u našem izbornom programu stajalo propagiranje domaćih vlastitih proizvoda s naših OPG-ova. U sklopu tog našeg projekta Bjelovarski doručak mi smo zamislili i način da imamo lokalne kvartovske tržnice, dakle to su malog tipa tržnice, 4 ili 5 takvih tržnica na području grada Bjelovara gdje bi doista građani koji dokasno rade mogli kupiti svježe namirnice sa naših OPG-ova upravo na tim mjestima. To je bio dio našeg izbornog programa. Evo, imamo jednu lokaciju
u neposrednoj blizini Bile, odnosno Interšpara, gdje bismo doista išli na raspisivanje javnog natječaja, odnosno poziva, da se javljaju svi zainteresirani koji bi napravili jedan projekt kakav grad Bjelovar otprilike smatra da bi trebao biti, gdje bismo išli na pravo građenja. Naime, čemu se radi? Grad ponudi zemljište, a privatni investitor koji je zainteresiran izgradnju kompletnog objekta i cijele te infrastrukture. Evo, uskoro ćemo raspisati natječaj, imamo idejno rješenje koje je grad Bjelovar naručio od projektanata i ja vjerujem da će biti zainteresiranih upravo za otvaranje upravo takvog jednog tipa, gdje bi možda bili nekakva pekara, mesnica, primjerice upravo mi tražimo da bude jedan dio prostora vezan za naše OPG-ove gdje bi se mogli doista prodavati i hrana, odnosno proizvodi sa naših OPG-ova. Jedna onako mala mini tržnica na jednoj atraktivnoj lokaciji. Dakle, jedan novi projekt koji grad praktički ne košta ništa, a pozivam investitore naravno da se jave i da pokušaju, da se natječu da dobiju taj projekt. Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme. Srijedom od 13 sati i 30 minuta. Sati i 42 su minute, vraćamo se u gradske teme. Današnji gost, bjelovarski gradonačelnik Dario Hrebak. Dobar dan još jednom. Dobar dan vama i vašim slušateljima. Evo, prije nego što završimo, jedna isto ovako zanimljiva tema, a to je kolegij gradonačelnika, nešto novo. Evo, možemo čuti što se na posljednjem kolegiju pričalo. Pa tako je, evo, to je još jedna nova inicijativa koju smo mi gradonačelnici pokrenuli. Mislim da je dobro da razmjenjujemo iskustva. Očekuje nas u 2018. godini sve nas gradonačelnike velike investicije. Očekuje nas isto tako puno mogućnosti apliciranja na projekte iz europskih fondova. Ono što je najbitnije, dijelimo mnogo zajedničkih tema i mislim da je dobro. Nijedan čovjek nikad ne može biti sve znati, ne može biti toliko pametan, ali baš zato je jako bitno da razmjenjujemo iskustva. Evo, doista ovo je već, mislim, 6. ili 7. sjednica kolega gradonačelnika, nalazimo se praktički na mjesečnoj razini, minimalno, ali po potrebi i češće i doista, evo, pohvaljujem kolege, puno razgovaramo o konkretnim temama, konkretnim projektima, konkretnim problemima koji nas sve zajedno muče. I mislim, evo, jučer smo isto tako imali svoju sjednicu. Mislim da to je jedan dobar potez. Svaki put se sjednica kolegija održava u drugom gradu. Puno stvari, neke koje možda čak ni ja nisam znao, saznaš od kolega, isto tako i obrnuto, razmjenjujemo iskustva. I evo, razgovaramo o dosta stvari što se tiče problema u našim gradovima. Dosta naravno ih zanima i naš model bjelovarskog koji smo uspostavili, dakle bjelovarski tax free. Isto tako ja saznam mnoge stvari vezane uz gradove, vezane uz poljoprivredu u gradovima, vezano uz ruralni kraj, ruralni razvoj, koji su problemi upravo onih gradova koji su možda i manji. Svako ima od nas neke svoje karakteristične probleme. Dogovorili smo se da ćemo i zajedno nastaviti ovim tempom i doista da ćemo minimalno jednom mjesečno imati zajedničke sastanke na kojima ćemo upravo govoriti o svim tim problemima. Može. Evo, lagano smo došli do kraja gradskih tema. Ja vam se zahvaljujem. Možda se vidimo sljedeću srijedu, to još ne znamo. To se uvijek u srijedu sazna. Da? Dobro, hvala vam još jednom na pozivu. Može. Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme. Srijedom od 13 sati i 30 minuta.